Poštovani gledatelji, dobar večer. Ja sam Krešimir Galić, vi gledate Klopku Slavonsko-brodske televizije. Večerašnja tema je prijevoz učenika. Otkad država sa 75% sufinancira prijevoz učenika srednjih škola, cijena karata je drastično poskupjela. U nekim slavonskim općinama one čak duplo skuplja od radničke. Večeras ćemo na tu temu razgovarati sa našim gostima. Predstavljam vam prvo gospodin Ivan Meteš, načelnik općine Velika Kopanica. Dobar večer. Gospodin Damir Mirković, zamjenik župana Brodsko-posavske županije. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Branislav Milinović, načelnik općine Slavonski Šamac. Dobro večer. I gospođa Tatjana Jakšić, roditelj srednjoškolca, znači korisnik prijevoza. Evo, prije nego što krenemo sa našom emisijom, pogledamo što su naše kamere zabilježile danas u Brodsko-posavskoj županiji na sjednici županijske skupštine. Otkad država sa 75% sufinancira prijevoz učenika srednjih škola, mjesečne karte za učenike postale su čak dvostruko skuplje od radničkih, iako je vlada još u kolovozu donijela odluku da ne smiju biti skuplje. Preostalih 25% privatni prijevoznici su se prvotno odrekli, no sada od općina i od roditelja traže razliku do pune cijene. Odgovarajući na pitanja vijećnika na današnjoj sjednici skupštine, župan je jasan. Rješenje problema mora biti primarno u interesu učenika. Karta sa ovim povišenjem cijene od 25% znatno poskupljuje. I doista je paradoks da je radnička karta toliko manja od učeničke. Isto tako je paradoks da je povratna karta jeftinija od mjesečne karte. To su, mislim, neke odnose koji mi ne možemo baš tako niti razumjeti. U svakom slučaju, mi moramo nastaviti razgovore i kažem, evo, imat ću vjerojatno sa prijevoznicima sutra, dalje opet s načelnicima općina. Neke općine spremne su, ističe župan, sukladno svojim mogućnostima pokriti dio cijene karte. Druge će pak svoje učenike usmjeriti na prijevoz vlakom, za koje je karta puno jeftinija od autobusne. Postavlja se pitanje je li jedno od rješenja problema raspisivati javne natječaje za prijevoznike i usred školske godine tražiti najpovoljnije ponude. Doista pokušavamo sve da riješimo problem s jednog strane i njih kao gospodarstvenika, ali s druge strane naravno i učenika, odnosno roditelja koji mora izdvajati velike novce da bi im se djeca školovala, a pogotovo oni koji imaju dvoje ili troje djece. U nizu aktualnih pitanja nekoliko je puta postavljeno i ono vezano uz regionalni centar za gospodarenje otpadom Šagulje. Kada će se početi s izgradnjom objekata i kada se očekuje početak rada centra? Regionalni centar za gospodarenje otpadom Šagulje na području grada Nove Gradiške. Pred nama su sljedeći koraci. U ove protekle dvije godine ćemo izraditi projektnu dokumentaciju. Nakon izrade projektne dokumentacije će krenuti gradnja. Znači, prema termin planu do 2022. bi trebao centar krenuti sa svojim radom. Planira li županija izgradnju još sustava navodnjavanja osim onoga u Orubici? I što se poduzima da se pomogne mljekarima koji se nalaze u bezizlaznoj situaciji? Zanimalo je nadalje županijske vijećnike. Na području županije imamo planirana tri sustava, dakle osim ovoga koje možemo reći u provedbi sustava navodnjavanja Orubica, imamo i sustav navodnjavanja središti na području, dakle, Slobodnice i Jelas i na istočnom dijelu županije za područje općina Kopanica, Vrpolje i taj istočni dio. Proizvodnja mlijeka na Brodsko-posavskoj županiji sa 31 milijun litara koliko je iznosila 2011. godine, dakle 31.12. prošle godine iznosila je svega 6. Dakle, katastrofalni trendovi. U namjeri da barem pokušamo obuzdati evo te negativne trendove sa udrugom mljekara Brodsko-posavske županije, za ovu godinu smo osmislili jednu konkretnu mjeru koja ima za cilj evo pomoć proizvođačima pri onoj kontroli mliječnosti koja se za svakog komercijalnog proizvođača vodi pri
našem neutralnom laboratoriju u Križevcima. Ekonomska cijena te analize iznosi 105 kuna, a županija je za ovu godinu odlučila taj posao sufinancirati sa 20%. U nastavku sjednice županijski su vijećnici raspravljali u konačnici i prihvatili izvješće o radu župana, njegovih zamjenika, pročelnika odjela i službi za prvih 6 mjeseci ove godine. Temelj toga rada, kazuje župan, su europski projekti te značajni rezultati u području zdravstva i školstva. Ono što je ovaj dio možda obilježilo je jedna velika pobjeda, ne samo mene ili mojih suradnika, nego ja bih rekao svih nas, a to je ponovna pravna osobnost bolnice u Novoj Gradiški. Evo, moram reći da je Brodsko-posavska županija u provedbi obnavljanja 20 i više škola, skoro 30, 29 milijuna kuna, sam htio reći, recimo projekata, od kojih je skoro 16,5 milijuna kuna bespovratno za obnove naših škola. Županijska skupština je do kraja sjednice između ostalog donijela i program rada za sljedeću godinu. Također verificirala je mandat Ani Majetić, koja je prisegnula na dužnost županijske vijećnice kao zamjena za izabranog vijećnika Davora Grubera s nezavisne liste Mirka Duspare. Formalno, županijski su vijećnici dali i pozitivno mišljenje na imenovanje Antuna Valića za načelnika policijske uprave Brodsko-posavske. Oči roditelja uperene su u načelnike općina, oči načelnika u županiju. Gospodine Mirković, županija već dosta sredstava izdvaja za prijevoz učenika i ne samo za prijevoz učenika. U kojem redu veličina se radi? Pa, Brodsko-posavska županija kroz svoj izvorni proračun i što kroz decentralizirana sredstva izdvaja negdje oko gotovo 80 milijuna kuna za potrebe školstva, odnosno obrazovanja u Brodsko-posavskoj županiji. Pa slijedom toga, evo, kroz decentralizirana sredstva za osnovno obrazovanje izdvaja gotovo 24 milijuna kuna za materijalne financijske rashode, investicijska kapitalna ulaganja i u sklopu toga i prijevoz učenika osnovnih škola, što je i zakonska obveza. Decentralizirana sredstva za srednjoškolsko obrazovanje se za te potrebe se dakle izdvaja nešto više od 14 milijuna kuna, dakle za sličnu namjenu. To su materijalni financijski rashodi, investicijska i kapitalna ulaganja. Ta suma sveukupno čini negdje oko 30, nešto više od 38 milijuna kuna. Na drugoj stavci, dakle, kroz izvorni proračun za javne potrebe u školstvu, dakle, Brodsko-posavska županija godišnje izdvoji nešto više od 34 milijuna kuna. U tih 34 milijuna kuna zapravo su i prijevoz učenika srednjih škola, koji ide transferom kroz, dakle, naš proračun, a to je u iznosu od nekakvih 17 milijuna kuna koje pokriva i Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Dakle, druge stavke koje su pokrivene u ovoj sumi novca od 34 milijuna kuna, to su razno razne sufinanciranje europskih projekata u području obrazovanja, sufinanciranje visokog školstva, natjecanja učenika, predškolskog odgoja i obrazovanja, stipendiranje studenata, provedba nacionalnih programa, programi suzbijanja ovisnosti itd. Dakle, ja bih rekao da je vrlo velik novac koji se izdvaja za potrebe obrazovanja. Da li je on dovoljan, o tome možemo, dakle, svakom slučaju razgovarati. Uvijek postoje dodatno ulaganje, uvijek postoje nove potrebe u bilo kojem području, u bilo kojem sektoru. Naravno da su nam učenici zapravo i obrazovna struktura vrlo bitni i za napredak županije i za napredak društva, tako da je neosporno govoriti o tim potrebama. Rekli ste za srednjoškolski prijevoz 17,5 milijuna kuna. 17 milijuna kuna. Koliko bi iznosilo, znači, još ovih 25%? Dakle,
Tih 25% što prijevoznici traže, a što do sad zapravo, ajmo reći, nisu naplaćivali, to je iznos negdje oko 5 milijuna 666 tisuća kuna, što je u ovom trenutku i za, vjerujem, općinske proračune, a i za županijski proračun zapravo iznos koji se ne može namaknuti, ne može pokriti. Znamo kakvi su proračuni županija, znamo naročito i Slavonije i Baranje, znamo kakvi su proračuni općina, da zapravo vrlo teško pokrivamo sve potrebe koje se plaćaju iz proračuna. Evo. Gospodine Meteš, evo, idemo konkretno od brojevima. Cijena mjesečne karte iz Velike Kopanice je 528 kuna, učeničke 1100, je li tako, ako se ne varam? To je veliki nesrazmjer. Tako je, govorite o točnim informacijama. Cijena učeničke karte je 1100 kuna, dok je cijena radničke karte 528 kuna. Isto bih htio naglasiti da je cijena povratne karte 28 kuna. Što je nama načelnicima na ovom istočnom dijelu vrlo nelogično ta cijena. I zato smo se zapravo i ustali i stali i na stranu roditelja. Mi zapravo ne znamo koliko su stvarni troškovi, ali ova razlika u cijeni nam je nelogična. Uh-huh. Evo, gospodine Milinović, vi dolazite iz općine Slavonski Šamac. Vi ste preko one granice od 50 km, kod vas je cijena mjesečne karte još skuplja. Pa da, kod nas je puno skuplja. Naime, udaljenost Slavonskog Šamca od Slavonskog Broda je preko 50 km. Spadamo u puno skuplji razred cijene karata. Međutim, postoji jedna malo i nelogičnost tu, što po kilometraži Ministarstva zdravstva naselje Kruševica u mojoj općini je udaljeno manje od 50 km i nemaju pravo na putne troškove kada idu liječniku. Međutim, kad je u pitanju prevoznici, tu prelaze 50 km i preskaču u veći platni razred. Koliko je ako znate točno podatak, srednjoškolaca na području vaše općine i koliko bi to, ako bi eventualno se to znači prelilo na općinski proračun, koliki bi to bio iznos? To bi bio strašan udar, jer mi imamo 61 učenika koji putuju u Slavonski Brod, imamo 24 učenika koji putuju u Đakovo i nekoliko, mislim, 3 učenika što idu za Županju. Razlika u cijeni od 25% od 1300 kuna je 325 kuna. Što bi, recimo, imamo nešto manje od 100 učenika, ali na bazi 100 učenika je 400 tisuća kuna. Vi morate znati da je općinski proračun općine Slavonski Šamac u biti jako malo, koji iznosi nešto malo više od 1 milijun kuna, ako se ne varam. S tim da hladni pogon same općine je, znači, što plaće zaposlenika, što rasvijete i ostalih hladnih pogona općine, nešto malo više od pola milijuna kuna. U biti, ja bi trebao kompletan ostatak proračuna dati prevoznicima. Gospodine Meteš, kakva je kod vas situacija? Pa vrlo slična situacija. Znači, ta razlika od 275 kuna po učeniku, imamo negdje stotinjak učenika koji putuju u Slavonski Brod, znači na cijelu godinu to je 275 tisuća. kuna. Isto tako, jedan dio putuje u Đakovo, njih svega 8, to je neka, znači, sve skupa kada bi izbrojili, to je 300 tisuća kuna. Znači, što je na naš proračun isto, koji je malo veći od Slavonskog Šamca, malo više od 2 milijuna kuna, ali zaista prevelika stavka da uspijemo još i to isfinancirati. Gospođo Jakšić, evo, vi roditelji ste trenutno direktno na udaru dok se ne nađe rješenje. Evo, jeste li se već organizirali? Sigurno razgovarate među sobom. Što planirate poduzeti? Evo, načelnici su sazvali roditelje, znači, kada su dobili dopis, da bi, ako oni, znači, u dopisu piše, ako lokalna samouprava ne bi sufinancirala, da bi onda to naplaćivali od roditelja. To je za nas bio jedan šok, jer nije bilo ni govora do nedavno o tom problemu. Znači, mi smo, imamo trošak dodatni, s obzirom da smo udaljenosti jako daleko, znači, osim troška te karte, naše dijete ide ujutro u 5, znači ustaje, mora ići pješke do autobusne stanice, mora putovati više od sat vremena, mora doći u školu opet pješke, pa tako isto nazad, znači ode u 5 sati, vrati se u 4 kući, znači mi moramo imati financijska sredstva, što bliže udaljenosti ne moraju, da bi im omogućili jedan obrok koji nije naravno omogućen u srednjoj školi, znači imamo trošak dodatni, znači po svim vremenskim uvjetima.
I sad još i taj trošak od mjesečne karte, pogotovo ako ima dvoje, troje djece, većini stanovništva, znači nećemo reći svima, ali većini stanovništva apsolutno je neprihvatljiv i ne mogu. Znači roditelji jednostavno ne da neće. Oni ne mogu i nemaju od čega platiti. I naravno da se obraćaju lokalnoj samoupravi, ljudima koji su izabrali da štite njihove interese. Lokalna samouprava je stala uz roditelje, ona se naravno obraća županiji koji je osnivač škole. Evo, mi smo sad čuli od dožupana šta on kaže, koliko izdvaja, da li može ili da ne može. Ja sam stava osobno da taj problem treba riješiti država. Znači, država je ta koja svakom djetetu u Republici Hrvatskoj mora omogućiti jednake uvjete za školovanje. Da li je ono stanovalo kilometar od škole, da li je ono stanovalo 50 kilometara od škole. Na koji način ona mora, ona ima stručnjake zaposlene u svom resoru, znači koji su završili prometne fakultete, doktore nauka itd., koji mogu fino sjesti za stol, izračunati s obzirom na kilometražu, s obzirom na broj učenika, s obzirom na udaljenost škole i s obzirom na troškove prijevoza koji imaju, koji su stavljeni svi troškovi, izračunati jednu realnu cijenu i onda sa tom cijenom koja je realna izaći s prijevoznicima i tražiti je li možete po toj cijeni ili ne možete. Mi to plaćamo i to je ta realna cijena. Pa bi tako stvorili jednu konkurenciju po prijevoznicima, a ne da mi dobijemo dopis, ja ga ovdje imam, gdje kaže mi prijevoznici smo se dogovorili. Znači, država na ovaj način sufinancirala, dala monopol prijevoznicima i čak odredila, prijevoznici tako tumače, cijenu karte maksimalno 1300 kuna. A da li je ona realna? To ste dobili kao roditelji taj dopis? Ili? Ne, to je općina dala nama. Znači, općina je dobila jedan dopis, znači, od prijevoznika u kojem stoji, evo zadnja rečenica, kao prijevoznici odlučili smo da sa kartom za studeni 2017. godine vršimo naplatu razlike u cijeni od roditelja, učenika, putnika, ukoliko vaša jedinica lokalne samouprave to nije u mogućnosti. Znači, jedinica lokalne samouprave uopće nije osnivač škole. Već ako su htjeli uputiti ovakav dopis, trebali su uputiti osnivaču škole. Pa onda osnivač dalje da spušta na lokalne i na roditelje. Ili da ide prema državi, naravno, kada treba obezbijediti učenicima svim prijevoz. Najveći problem nam je tu ta cijena karte. Naime, prevoznici se hvataju za naputak ministarstva o subvencioniranju mjesečnih karata gdje su određeni ti razredi. Znači, od 40 do 50 km ministarstvo kaže da će sufinancirati 70% od 1100 kuna. Preko 50 km će se sufinancirati 70% od 1300 kuna. 75% od 1300 kuna. Naime, prevoznici su se tu uhvatili tih cifri kao da je ministarstvo definiralo cijene mjesečnih karata. Što nije točno. Naime, ministarstvo samo je dalo tu visinu sufinanciranja koju oni podnose. Znači, 75% od 1300 kuna. Znači, prijevoznici su uhvatili gornje granice. Tako je. Znači, po ovome, 50 km je mjesečna karta 1100, a 51 koliko Šamac ima je 1300, odnosno maksimalna cijena. Što ja mislim da nije u redu. Niti je cijena karte, po mom mišljenju, realna. Evo, gospodine Mirković, kako je došlo uopće do te situacije? Ovako gledajući, svaka jedinica lokalne uprave, samouprave funkcionira po sistemu proračuna, znači proračuni su donešeni. Teško je sad naći neka velika sredstva u mjesecu studenom bez rebalansa. Teško je uopće sad napraviti rebalans. Kako je došlo do te situacije i možda zašto baš sada, pred sam kraj godine? Zanimljivo pitanje. Pa gledajte, činjenica je da se je u prijevozničkom, ajmo reći, sektoru, u prijevozničkom sektoru dogodio i niz nekakvih preuzimanja stranih ulaganja do kapitalizacije tih tvrtki. I meni je u jednu ruku jasno da novi menadžeri koji su došli na čelo tih tvrtki su revidirali postojeće ugovore koji su potpisani i zapravo su vidjeli da 25% koji imaju pravo naplatiti, oni zapravo nisu naplaćivali. A odluka je bila vrlo vjerojatno da je bilo ko od nas, da se razumijemo na toj poziciji, vjerojatno bi isto postupio na kraj krajeva. To su ljudi koji rade za dobit, koji rade za profit i to je jasno. Tako funkcionira svaki gospodarstvenik. Ono što nije dobro je što se sa tom odlukom zapravo krenulo sada u ovo vrijeme.
svi proračuni su pri kraju, županijski proračun je pri kraju, općinski proračun je pri kraju. Jednostavno mislim da nema apsolutno nikakvih mogućnosti da županije i općine sada nađu dodatnih, ne znam, 1,5-2 milijuna kuna, možda sam malo i rekao, što bi trebalo isfinancirati za ovaj zadnji kvartal, odnosno za početak školske godine, a do kraja ove financijske godine. Ja bih rekao da je to legitimno s njihove strane, evo možda se ponavljamo, legitimno je s njihove strane što traže tih 25%, ali bih isto tako napomenuo da su se oni svojevremeno i odrekli tih 25%, pa ne možemo reći da nisu bili socijalno osjetljivi ili nešto. Možda u tom trenutku je njima ta cijena, odnosno tih 75%, kada se uzme koliki su apsolutni iznosi koje oni naplaćivaju, možda u tom trenutku njima to pokrivalo sve njihove troškove. Koje su se promjene dogodile na tržištu, da li su njihovi troškovi narasli ili nisu, to bi trebala struka se baviti time. Ali evo, nepopularno je možda sad u ovom trenutku izlaziti sa tako nečim, dovoditi zapravo u jednu neugodnu situaciju nas, dakle, lokalne čelnike, županijske čelnike, dakle, regionalnu samoupravu, a na kraju krajeva i same roditelje. Niz je tu okolnosti, evo, mi smo imali nekakve sastanke na tu temu. Ono što je činjenica je da su zapravo prijevoznici obilazili, tražili sastanke sa načelnicima općina, a zapravo nisu tražili sastanak sa županijom. Pa evo, ovo što ste vi iznijeli, ja ne mogu reći da nije bilo sastanaka, ali kao nekakva zajednica koja zastupa iste interese, nije bilo, koliko ja znam, nije bilo sastanaka u županiji, ali da su išli od načelnika do načelnika, od općine do općine i da su vodili nekakve pregovore, to je činjenica. To su oni na kraju krajeva sami i iznijeli. Izvolite. Pa evo, ja bih se nadovezala, kaže da su došli novi menadžeri, jel tako, kupljeni su, tako dalje. I oni su odmah revidirali ugovore i našli su da nije plaćeno 25%. Ko je onda izvršio nadzor kako oni pružaju linije našim učenicima i da li naši učenici, znači, imaju, znači, linije koje su prilagođene nastavi i djeci? Jel ti isti menadžeri o kojim pričamo su došli, znači, kupili su, ali nisu predali linije. Naša djeca, znači, koja idu, evo recimo konkretno u Đakovo, znači, oni obavezno imaju praktičnu nastavu subotom. Ja svoje dijete vodim svaku subotu, vraćam se kući, idem po njega, jer mi nemamo, znači, osiguranu liniju, barem jednu, da bi dijete otišlo i vratilo se. Također, ljetna praksa, 7. mjesec, po kriteriju kaže, isto se subvencionira. Kako mi možemo koristiti neku liniju ako ona uopće ne postoji? Znači, ti isto menadžeri, ako su revidirali financijska sredstva, trebali su revidirati onda i linije. Da li oni uopće kvalitetno i onako, znači, ako traže subvencioniranje od države, da li oni onda ispunjavaju ove kriterije uopće da voze tu liniju, da li oni daju takve uvjete djeci? I te autobusi ne idu direktno. Znači, ovdje subvencioniranje, znači, karata srednjoškolske djece, neredovne linije, a nama djeca idu tim autobusima, znači, mjesto 35 km direktno, oni obilaze i kupe sva mjesta tako da dijete nam dođe. Znači, u školu, da ako ima predsat, zakasni na njega, ako ima u 8 sati, onda čeka više od sat vremena, a ne smije po ovom kriteriju čekati više od 45 minuta. Znači, oni ako revidiraju, trebaju revidirati jedno i drugo. U interesu djeteta, a ne samo u svom interesu i njihovog profita. Jeste li problem prijavili institucijama? Znači, da se načelnik je pisao i tražio uvođene linije, još uvijek odgovor nije dobiven, mi ga čekamo. Izvolite. Mi smo institucijama, tražili smo od par turista, jeli, da se uvedu češće linije i linije subotom koje ne postoje. Moram se osvrnuti isto na ovo izjavu načelnici da su načelnici održavali sastanke. Naime, ja nisam imao nikakav sastanak sa prevoznicima, već isključivo smo dobili obavijest da oni kreću u naplatu 25%. U slučaju da mi kao općine ne možemo sufinancirati, da će oni krenuti u naplatu od roditelja.
Mislim da je termin jako nekorektan, moram to reći, od prevoznika, jer je fiskalna godina je pri kraju, kao i proračun je realiziran jako velikim postotkom. Sestava nema da bi se to pokrilo i jednostavno mi nemamo stvarno do kraja godine, barem ove, nemamo prostora za razgovor u vezi sufinansiranja. Na godinu naravno da će općina morati, ako se krene u tom smjeru, sufinancirati, ali vidjet ćemo na koji način, da li se raditi neki socijalni program gdje bi se dali bodovalo roditelje po njihovom socijalnom statusu, da li ići sa sufinanciranje 50% drugog djeteta, 100% trećeg djeteta. Ja imam primjer jednog gospodina iz Slavonskog Šanca koji će na godinu imati troje djece. 1300 kuna je mjesečna karta. Sad zamislite vi da država iz nekog razloga prestane sufinancirati. On će imati 3 puta 1300, skoro 4000 kuna dati samo za mjesečne karte, a radi za 3100 i supruga ne radi. Može li onda država, ako prestane sufinancirati, određivati neki limit karte? Onda dolazimo do tog natječaja. Pazite, ovo je dobra volja države da sufinancira. Srednja škola nije obavezna. Ovo je dobra volja države da sufinancira. U slučaju da ne, šta ćemo onda? 4000 kuna bi on morao mjesečno izdvojiti za troje djece samo za karte. Znači, bez obuće, knjiga, kako tu djecu školovati. Da, mi ne bježimo da sufinanciramo taj prijevoz, da je ta karta realna, cijena karte je realna. Mislim da 1100 kuna je precijenjena karta, odnosno koji su stvarni tu troškovi. Mislim da tu struka treba izaći i procijeniti koji su troškovi prijevoznika da se nađu u toj cijeni. Mi sad pričamo o toj nerealnoj cijeni karte. U redu, ako prijevoznik smatra da je ta karta 1300 kuna. Ovdje je također u ovim kriterijima osnivač, da ih pročita, kaže da osnivač dobiva. I znači ako se vidi da sredstva nisu usmjerena onako kako treba i da dolazi do ovoga, znači isto tako može sredstva preusmjeriti samom učeniku. Pa ja kažem, dajte vi meni koliko država plaća, 975 kuna. Ja ću svaki dan djetetu platiti kartu i neće mi izići ni 900 kuna. Znači država daje dovoljno. Država daje 975 kuna i dajte vi nama 975 kuna i mi ćemo sami plaćati karte dnevne, 45 kuna dnevno i djeca idu u školu besplatno. Ove cijene, mislim da je to problem. Te cijene koje sada ima u mjesečnih karata, to nisu natječajne cijene. Znači nije to, nismo došli do te cijene na nekom natječaju. Fer, koliko to zove? Samo. Nismo došli do tih cijena natječajem, nekom zdravom konkurencijom. Već to su dogovorne cijene među prevoznika. Mislim da tako ne ide, da bi možda se trebalo sa natječajem krenuti. Pa evo, jedna od, ima tu par alternativa, ajmo reći. Ja bih prvo naglasio geografski zapravo oblik Brodsko-posavske županije vrlo, vrlo nezgodan u pogledu prijevoza. A županija je gotovo 117 km dugačka, nije koncentrična. Ja razumijem i da iz tog razloga zapravo troškovi prijevoza možda i jesu veći nego u nekakvim drugim županijama koje su koncentričnog oblika, gdje su linije koncentrično uspostavljene i tako dalje, gdje se znatno smanjuju troškovi prijevoza. Ono što je načelnik rekao, to je definitivno zanimljivo da zapravo odlukom vlade koja je definirala te maksimalne cijene i na koje se primjenjuje ta stopa od 75% sufinanciranja je ovako izgleda kao da je samo prepisana, zapravo da prijevoznici nisu koristili kalkulacije cijena po pravilima struke, nego jednostavno da su to prepisali. Da li su to realne cijene ili nisu, ja zaista ne mogu tvrditi, ali vrlo simptomatično ovako izgleda kad gledamo cjenike tih prijevoznika. Ono drugo što bih htio reći, evo baš u pogledu općine Slavonski Šamac, imamo situaciju da su tom odlukom zapravo uspostavljeni nekakvi
razredi, pa imamo situaciju evo da je odlukom relacija veća od 40, a manja ili jednaka od 50 km. Cijena karte, znači maksimalna cijena karte koja bi se priznala je 1100 kuna i na 1100 kuna se primjenjuje sufinanciranje od 75%. A sljedeća kategorija je dakle relacija veća od 50 km. I za tu relaciju je predviđena karta od 1300 kuna. I sad imamo situaciju zapravo da su neka mjesta 49 km, ti roditelji, zapravo ti đaci plaćaju tu kartu 1100 kuna i dobivaju zapravo 75% od ministarstva, a općina Slavonski Šamac, koja je razlika samo 2 km, zapravo naplaćuju kartu 1300 kuna. Evo, to su nekakve isto nelogičnosti koje nas u županiji, a i u općinama pomalo tište i zapravo nemamo odgovor na takva pitanja. Isto tako kao što je načelnik Meteš izjavio, zapravo to su isto činjenice, koliko košta radnička karta, a koliko košta đačka karta, koliko košta dnevna povratna karta. Dakle, te nekakve relacije su nesrazmjerne i zapravo stoje nam upitnici nad glavama kad je to u pitanju. Poštovani gledatelji, slijedi kratki predah uz promidžbeno propagandne poruke. Gospodine Meteš, vi ste htjeli nešto dodati? Ja sam htio samo dodati da je cijena karte u Gundinaca i cijena karte u Kupine jednaka. Znači 1100 kuna je i Gundinci i Kupina, a udaljenost je 17 km. Razlika je 17 km. Gospodine Milinović, postoji li kakvi izračuni? Znači koliko bi doista ta karta koštala? Evo, postoji jedan znanstveni rad koji je rađen na Fakultetu prometnih znanosti. Je potpisan doktor znanosti isto koji je to radio, odnosno bio mentor, a jedan magistar je radio to znanost. Na osnovu tih troškova cijena karte, uzet ću za Đakovo primjer, pan turista, je 695 kuna mjesečna karta, što odudara od 75% koje su financirala država samo 16 kuna. Znači da u biti tih 75% je realna cijena mjesečne karte, što je u biti i cijena radničke karte. U toj kalkulaciji su uzeti svi relevantni čimbenici od fiskalnih troškova, gdje ulazi obvezno osiguranje, kasko osiguranje, osiguranje putnika i prtljage, tehnički pregled, naknada za ceste, naknada za okoliš, cijena garažne ili parkingnog prostora, nabavna vrijednost vozila, kamata, 6% mjesečna kamata, u slučaju da je prevoznik uzeo autobus na kredit, troškovi goriva, gdje se gleda da je 27 litara trošak na 100 km. Isto tako moramo uzeti u obzir da autobus ne troši isto u Slavoniji i u Dalmaciji, gdje je brdovito. Ovaj cjenik, odnosno nije to cjenik, to je naputak ministarstva, gdje oni kažu koliko posto od koje sume subvencionira. Autobus ne troši isto u Slavoniji gdje je ravno i u Dalmaciji gdje je brdovito, gdje autobus ide, da doslovno kažem, gore i dole, gdje je puno veća potrošnja goriva. Imate primjer za Slavonski Brod, rekli ste za Đakovo. Pa za Đakovo, evo, tu imam i za Slavonski Brod, to vam je to u biti slično. Možda malo manja razlika, veća razlika. U odnosu na Slavonski Brod. Hoću da kažem, prema ovom, to se zove znanstveni rad optimizacija cestovnog prevoza putnika. Po tom proračunu je cijena mjesečne karte točno malte nekolika je i subvencija države. Za Đakovo. Za Brod je čak i nešto manje. Gospođo Jakšić, je li dosad zabilježeno možda nekakav incident? Prijevoznici još uvijek voze uredno, iako situacija nije razriješena. Ne samom ovom, znači, problematikom, iznošenjem roditelji, znači jedna nervoza se uvukla u roditelje, roditelji zovu, roditelji pitaju da li ćemo djeca idu u školu, da li ćemo morati plaćati, nećemo morati plaćati. Djeca isto znaju za tu problematiku. Imali smo slučaj juče, znači gdje je mene, mi smo rekli, znači da dijete ako bude trebalo platiti da odmah nazove i da ne. Dijete je otišlo, to je treći dan bilo, otišlo je da mu daju mjesečnu kartu, nazvalo je, reklo da ne može dobiti, da mora platiti. Dalo je meni mobitel,
službenika na šalteru, to je isto bilo Đakovo Panturist, gdje sam ja pitala zašto ne daju djetetu kartu, jer moje dijete je produžilo. Znači, ja isto imam dijete u Panturistu. Rekli su, on mora platiti. Ja kažem, a zašto mora platiti? Odgovor je bio, zato što vaša općina nije uplatila 25% koliko je trebala. Na to sam ja odgovorila, ja sam i predsjednica općinskog vijeća općine Slavonski Šamac. Da li vi imate odluku da je vijeće općine Slavonski Šamac donijelo da može sufinancirati 25%? Na to je mi rekao, nemam više što razgovarati, spustio mi slušalicu. Ja sam nazvala načelnika, obavijestili smo sve. Ja sam nazvala svoje dijete da da njemu da kupi kartu. On je došao, znači kupiti kartu, međutim vozač mu nije naplatio kartu i on je došao kući normalno, znači bez plaćanja. Što se tiče Panturista, mi imamo odluku općinskog vijeća o sufinanciranju mjesečne karte, međutim ta odluka kaže da se sufinancira 50 kuna, ali samo u slučaju da roditelj ne sufinancira ništa, da roditelj sa ništa ne uzima. Budući da oni planiraju uzimati i od roditelja razliku, 50 kuna i razliku od roditelja, ja jednostavno ne mogu zbog odluke općinskog vijeća njima isplatiti ni po 50 kuna. Evo, kao što smo vidjeli u prvom prilogu, ova tema bila je i tema današnje sjednice Županijske skupštine. Kolega Vlašić snimio izjavu Brodsko-posavskog župana Danijela Marušića, pa ju poslušajmo. Da, to je vrlo aktualno i teško pitanje, zato što su prijevoznici izvijestili načelnike općina, naravno i nas ovdje u Županiji, da će oni u stvari korigirati svoje cijene i da će početi naplaćivati onih 25% koji do sada nisu naplaćivali, a ugovorom je to bilo definirano. Tako reći su se bili odrekli tog dijela od 25%, pravdajući se da im linije nisu rentabilne i da oni ne mogu više odustajati od tog dijela. Ministarstvo prosvjete preko Brodsko-posavske županije sufinancira prijevoz učenika srednje škola sa 17 milijuna kuna. 17 milijuna kuna godišnje. To je veliki novac. Kako tome na određeni način doskočiti, kako riješiti problem, moram reći vrlo teško, iz razloga što su to privatna poduzeća, naravno, što oni imaju svoju rentabilnost, a s druge strane, teško je naći u proračunu novce za sufinanciranje takvih karata. Mi smo imali nekoliko sastanaka. Imali smo jedan sastanak svih župana sa prijevoznicima u Osijeku, kada su nas izvijestili, i to baš u najnezgodnijem trenutku, jer su proračuni i općina i županija, tako reći, pred kraj. Imali smo sastanak načelnika općina i nas ovdje u Županiji. Imali smo nekoliko sastanaka u možda manjem broju, jer najviše su tu pogođene općine na istoku Županije, možda jedno, tri, četiri, pet općina. I pokušavamo iznaći najbolje rješenje. Moram reći da su mi se najavili baš za danas, samo naravno zbog skupštine nisam mogao, i prijevoznici, još da pokušamo riješiti taj problem. Neke općine su spremne nešto malo sufinancirati, shodno mogućnostima njihovog proračuna, naravno i odlukama, jer to obično moraju donijeti općinska vijeće, ne može to donijeti niti načelnik, niti župan o takvim novcima. S druge strane, neke općine će uputiti djecu prema željeznici. Cijena željezničke karte je daleko, daleko jeftinija. Samo opet tu imate problem što recimo općina Šamac i općina Kopanica jako teško dođu recimo do Vrpolja pa da imaju direktan vlak za Slavonski Brod. Kao jedna od mogućnosti, ja govorim samo kao jedna od mogućnosti, možda uspostava nekog prijevoza do željezničke pruge, pa onda željeznicom dolazi tu Brod, pojeftinilo bi kartu. Socijalni status, znači učenici iz te socijalne kategorije, da tako nazovem, imaju besplatnu kartu. Međutim, karta sa ovim povišenjem cijene od 25% znatno poskupljuje. I doista je paradoks da je radnička karta toliko manja od učeničke. Isto tako je paradoks da je povratna karta jeftinije od mjesečne karte.
To su, mislim, neke odnose koji mi ne možemo baš tako niti razumjeti. U svakom slučaju, mi moramo nastaviti razgovore i kažem, evo, imat ću vjerojatno sa prijevoznicima sutra, dalje opet s načelnicima općina. Moram samo reći da, recimo, osnovnoškolski prijevoz, znači ovo, sve što smo govorili, govorili smo o linijskom prijevozu, to su prijevozi koji normalno autobusi voze, znači i druge putnike, pa onda naravno s njima da se voze i učenici, a poseban prijevoz je osnovnoškolski prijevoz, znači samo učenici, tu smo proveli javnu nabavu i za sav taj osnovnoškolski prijevoz se izdvaja 7 milijuna kuna. Znači za osnovnoškolski 7, za srednjoškolski 17. Je li isto mogućnost rješenja u javnom natječaju, eventualno takvom, uz posebnu naravno organizaciju prijevoza, možda i to je, s tim da naravno i neki javni natječaj i takve posebne organizacije iziskuju dosta vremena, a naravno škola je u tijeku, ne možemo zaustaviti naravno školu. Tako da smo svjesni problema koji je veliki i evo doista pokušavamo sve da riješimo problem s jednog strane i njih kao gospodarstvenika, ali s druge strane naravno i učenika, odnosno roditelja koji moraju izdvajati velike novce da bi im se djeca školovala, a pogotovo oni koji imaju dvoje ili troje djece. Evo, nemamo ništa konkretnije reći zato što je sve to još u fazi pregovora, dogovora u nadi da ćemo riješiti ovaj gorući problem. Gospodine Milinić, vi ste htjeli prokomentirati izjavu. Pa, što se tiče ovog željezničkog prevoza, Šamac ima željezničku postaju, Šamac ima željezničku prugu, međutim naša linija je bila Šamac-Osijek. Ta je linija ukinuta, mislim da se ne varam, prije 2-3 godine su bile poplave one, zbog uništene pruge preko u susjednoj Bosni i Hercegovini. I više nije ponovo zaživjela. Naime, Hrvatske željeznice sada autobusima voze do Vrpolja. Znači, postoji ta jedna opcija gdje bi Šamac, od Šamca se kupila Kopanica i Beravci i ostala tamo, čak i Gundinci, da bi se išlo u Vrpolju, pa ponovo iz Vrpolja direkt išlo za Brod. Međutim, to je dosta nezgodno za djecu. Ipak su to srednjoškolci, posebno za mlađe uzraste. A druga stvar, isto tako bi pomenio, to je bilo prije možda 10-12 godina, decentralizacija srednjih školstva. Gdje je bio plan izmjestiti jednu srednju školu na istok, konkretno u Šamac. Koliko sam upoznat, na godinu ide novi plan mreže srednjih školstva, pa ako je 17 miliona godišnje, sufinancira se prevoz, pa to vam je jedna srednja škola. I riješili smo problem za uvijek. Jeli, udaljenost od Šamca i Broda je 45, nije 51, ali 45, znači da bi najdalji učenik bio udaljen 20 km, ne više. Od škole. Da. Gospodine Meteš, ako se ne varam, vlada je na svojoj sjednici u Kninu u kolovozu donijela odluku da učenička karta ne bi smjela biti skuplja od radničke karte. U tom smjeru vlada je najavila i eventualne nadzore u biti Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Jeste razmišljali možda u tom nekom smjeru da zatražite zaštitu vlade budući da se izravno ide na njihovu odluku? Pa ukoliko bude potrebno, da. Ali evo, što je karta zapravo radnička i mjesečna karta učenička su zapravo jednake. Znači 1100 kuna jedna i druga, međutim, što je sad problem? Autoprijevoznici radničkim kartama daju popust tako više od 50%, tako da oni imaju cijenu tu od 528 kuna za Veliku Kopanicu. Ako bude potrebno, ićemo i prema tome. Evo, župan je rekao kako se već održao jedan sastanak s prijevoznicima, do kraja tjedna, sutra ili jedan od sljedećeg dana bi trebao biti i drugi sastanak. Evo, jeste optimist glede tog sastanka i ako se ne uspije iznaći rješenje, postoje li nekakve alternative, problem se mora rješavati? Pa evo, mi smo imali ajmo reći, zadnjih 2 tjedna, 10 dana, ne znam kad je bio onaj sastanak. Imali smo sastanak i sa načelnicima općina, imali smo sastanak i sa prijevoznicima.
Ja još jednom moram naglasiti da je meni žao što taj sastanak s prijevoznicima nije bio puno prije, jel? Da su došli barem, ne znam, prije godišnjih odmora ili na kraju školske godine. Vjerojatno bi danas ovdje bila nekakva druga tema, ljepša tema. Alternative postoje, da kako da županija razmišlja o raspisivanju javnog natječaja i da zapravo da izregulira prijevoz srednjoškolaca na isti način kao što je izreguliran i kod osnovnoškolaca. Tu bi se zapravo dogodio onaj moment kada bi stvarno vidjeli kolika je tržišna cijena tog prijevoza zapravo s onim dijelom troška kojim bi se zapravo prijevoznici mogli pokriti. Da li sam optimističan? Pa ja jesam optimističan u pogledu ovog problema, jer smatram da ne možemo biti hladni i gledat na ovaj problem kao da to nije naš problem, to je problem svih nas, problem lokalne zajednice, jedinica lokalne samouprave, jedinica regionalne, dakle županije, problem roditelja, djece koja se osjećaju nelagodno u tim autobusima, koja nažalost možda i proživljavaju nekakav stres. Ne bih želio nikom takve nekakve osjećaje. Ja vjerujem da će se iznaći rješenje. Do kraja ovog tjedna će uslijediti još jedan sastanak sa prijevoznicima. Mislim da ćemo biti pametniji nakon tog sastanka. Mislim da bi oni trebali ipak još evo ovu godinu pokazati dobru volju i zapravo nastaviti pružati uslugu koju su pružali za ovaj iznos koji su do sada dobivali zapravo cijeli niz godina, 4-5 godina. Kažem, vjerujem da ćemo doći do zajedničkog rješenja. Gospodin Milinović je spominjao HŽ. Pa da, evo. Na jednom sastanku je zapravo smo iznjedrili jednu ideju. Zapravo najveći problem su te, kao što je župan rekao danas, 4 do 5 istočnih, ja bih rekao 4 istočne županije. Dakle, Šamac, Sikirevci, pardon, općine, Šamac, Sikirevci, Velika Kopanica i Gundinci. Zapravo organizirati nekakav šatl prijevoz ili nešto do željezničke postaje u Vrpolju i zapravo iz Vrpolja željeznicom bi sva djeca išla za Slavonski Brod. Ono što je zanimljivo, zapravo, evo, autobusna karta iz Vrpolja Đačka košta 950 kuna, a željeznička karta Đačka košta 375 kuna. Znači, gotovo 3 puta je jeftinija ta željeznička karta. Ne bih htio ovdje skrenuti, to dvoje se naravno ne može uspoređivati, jedno je vlak i jedno je autobus, to su dva različita stroja, dva različita sustava, tako da sigurno da postoje velike razlike, zato su i razlike definitivno u cijeni, ali da alternative postoje kroz kombinirani prijevoz autobusa, željeznica, kroz raspisivanje javnog natječaja, pa ćemo na kraju vidjeti u biti koji je stvarni trošak toga. Tu će biti konkurencija kao što je... Da, evo. Ovo je sad čisti monopol. Prijevoznici se udružili. Da. Gospođo Jakšić, čuli smo malo prije. Znači, na radničku kartu daje se 50% popusta, na učeničku se davalo 25%, sad više ni to. Što je sad je sad dalje? Planirate li se organizirati kao roditelji neku peticiju, probati zaštititi svoja prava? Pa ako bude trebalo, svakako. Znači, mi očekujemo podršku i lokalne samouprave i naravno
županije kao osnivača i naravno mi resornog ministarstva koji treba omogućiti svoj djeci da se školuju, pa kako već sam rekla djeci u gradu, tako i djeci nama sa selu, pogotovo s tih naših područja koji smo najudaljeniji. Jel? Ako nam već ne može država omogućiti školu, kako je rekao načelnik, blizu našoj djeci i već ako moramo tu biti u gubitku, pa onda nam valjda mogu omogućiti znači taj prijevoz da djeca idu, znači da imaju kako ići, znači da ne bude to na trošak roditelja, da li to budu prijevoznici. Evo ovako, koliko sam ja čula, kako kaže načelnik, dobivaju popust. Sada li je istina ili nije, ali evo, ja mogu reći popust zato što plaćaju gotovinom. Zato sam ja rekla, neka županija da i nama, pa ćemo mi platiti gotovinom, pa ćemo mi dobiti popust i onda 50% kako i dobiju radnici, dobit ćemo na kartu. Kažu, znači ne možemo dobiti popust jer kasne 3 mjeseca sa uplatom. Mi ne znamo koliko ministarstvo kasni, da li županija isplaćuje, da li ne isplaćuje, a to u krajnjem slučaju nije niti problem roditelja. Znači da znaju. Znači, država plaća te karte, a ostalo je znači sad stvar prijevoznika, osnivača i države da se dogovore kada će plaćati, na koji način, kriterijama je određeno, da li se to poštuje, ne poštuje, to mi ne znamo. Mi samo znamo znači, da mi djecu trebamo školovati, da trebamo slati u školu i da država treba se pobrinuti, znači da svako dijete ima jednake uvjete školovanja u Republici Hrvatskoj. Ja bih se ponovo vratio na te cijene karata. One su, ne možete mi reći da do sada prevoznici kada nisu uzimali 25%, da nisu imali profit, odnosno zaradu. Pa kolika je ta njihova zarada ako sad dižemo još 25%? Mislim da moramo biti realni, moramo to reći. Kolika je njihova profit? Koliki je profit u industriji? 5-10%. Pa njihova je preko 30. Mislim, to se mora reći. Mislite li možda da prijevoznici na ovaj način pokušavaju uopće ostaviti živima nekakove linije da koje bi se možda eventualno ukinule? Mislim, nije način, ali možda to u nekoj... Pa vidite, ja sam i pitao kad smo imali sastanak s prevoznicima na koji način oni zbog ovih 25% će izgubiti 50%. Šta će se dogoditi? Sve općine koje su uz prugu, u željeznicu, Vrpolje, Andrijevci, će ići sad krenuti djeca na vlak. Pa vi ćete sva tu djecu izgubiti. Ostaćemo mi općine na periferiji koji nemamo željeznički i koji ovisimo o autobusnom prevozu. Kada ostavite bez ovih 50%, ćete nama ponovo odizati 50% da nadoknadite i taj gubitak. Jel me razumijete? Da. Možemo sad za kraj polako zaključiti. Kakve su šanse znači da se ovaj problem uopće riješi? Hoće li doći netko iz ministarstva? Pretpostavljamo da će biti ministarstvo to koje će morati dati neki konačni sud i odlučiti u cijeloj ovoj priči? Pa ja vjerujem da će se ministarstvo uključiti u ovu priču. Ministarstvo je već kontaktirano od strane župana Marušića, tako da oni su upoznati sa situacijom. Sigurno će uslijediti i sastanak u ministarstvu zajedno i sa predstavnicima regionalne, dakle lokalne i samouprave i zajedno sa predstavnicima prijevoznika. Kao što sam već rekao, ja vjerujem da će se ovaj problem riješiti. Situacija je, kažem, ide kraj godine i vrlo je sad nezgodno vrijeme u kojem je isplivao ovaj problem ili je nametnut kao nekakva tema. Šta reći za zaključak? 17 milijuna kuna ministarstvo daje za srednjoškolski prijevoz. To je, kao što je župan rekao, to nije mal novac, to je veliki novac. Da li sa tim novcem se može pokriti prijevoz učenika? Ja vjerujem da može. Ova odluka zapravo je koju je donijela vlada i ministarstvo izdalo uputu o načinu provođenja odluke o kriterijima i načinu financiranja troškova javnog prijevoza redovitih učenika. Ja moram naglasiti dakle da se to radi o linijskom prijevozu. To je prijevoz koji nije isključivo za srednjoškolce, nego zapravo koji mogu koristiti svi građani koji imaju potrebu prijevoza. Ovo što ste vi Krešo
apostrofirali i to isto se može postaviti kao nekakva teza, da li zapravo su ove linije koje sada postoje, da li one postoje upravo zbog ovih 17 milijuna kuna ili bi i bez prijevoza srednjoškolaca te linije postojale. Ja vjerujem da bi se, da bi se te linije znatno prorijedile. Tako da to je jedan sad trenutno vrlo težak, ajmo reći začaran krug. Ko će tu presjeći, ko će tu donijeti konačnu odluku, sad u ovom trenutku ne mogu tvrditi, ali mogu, definitivno mogu reći da će županija Brodsko-posavska maksimalne napore dati kako bi se ovaj problem riješio zapravo na korist svih nas, na korist i županije i općina naših, a najviše dakle na korist roditelja i naših učenika koji taj prijevoz koriste. Gospodine Meteš. Ja isto moram reći da sam danas dobio informaciju da je Čazma Trans nije naplatio kartu, odnosno da je dao učenicima mjesečnu kartu za ovaj mjesec, što govori da se očito nalaze u toj cijeni koju dobivaju ministarstva i danas da će ostali prijevoznici na isti način postupiti. Stoga možemo zaključiti da prijevoznici nemaju zajednički stav, zajednički nastup. Pa izgleda da je došlo do razilašenja. Uh-huh. Gledajte, moje dijete je dobilo od PAN turista za ovaj mjesec produženo. Ne samo moje dijete, njih par što ja znam da idu je dobilo produženo. Mm-hmm. Znači, ovaj dopis kaže da stupa na snagu od 11. mjeseca, pa onda ne znamo sad kad će stupiti na snagu, ali evo ja bih molila i predstavnicu lokalne samouprave i osnivače i resorno ministarstvo da u što kraćem vremenu, znači, nađu rješenje i obavijeste roditelje. Znači, roditelji trebaju informaciju. Znači, roditelji, da ne dovode roditelji u situaciju da ne šalju, znači, djecu u školu. Mi ako imamo opravdano, znači, ima zakon o prosvjeti, zakon o školstvu do djete, kad ima opravdane sate, znači gubi na nastavi, znači može biti isključeno, znači za polaganje razredbenog ispita i tako dalje. Znači da ne dovedu roditelje, znači da oni sami moraju rješavati ovaj problem, znači da što prije riješe. Pa ja bih se ponovo vratio na ovu odluku o kriterijima i načinu financiranja troškova javnog prijevoza redovitih učenika srednjih škola. Naime, ministarstvo je ovdje, ja vjerujem, s dobrom namjerom ovo napravilo. Međutim, u ovoj odluci nije definirana cijena mjesečne karte, a autoprevoznici se na to drže. U ovoj odluci se definira visina subvencioniranja. Znači, ne cijena mjesečne karte. Oni se stalno pozivaju na to. Druga stvar, 90%, mislim da je 90%, da su sami prevoznici izjavili, da je 90% njihovog prevoza su srednjoškolci. Krenemo li mi prema željeznici, mi ćemo ugušiti našeg županijskog autoprevoznika, što ne bi bilo dobro. Znači, obje strane bi trebalo biti zainteresirane. Pa jasno. Druga stvar, isto tako, po ovoj, ja ću se vratiti ponovno i na optimizaciju cestovnog prevoza putnika. Po ovome, 750 kuna je realna mjesečna karta sa profitom od 10%. Sa profitom od 10% prevoznika. Gdje je uračunata kompletna njegove troškovi. Znači, 750 kuna, toliko je bila mjesečna karta. Tolika mjesečna karta je bila prije subvencioniranja države. Sada je došla do 1300. U biti opet je 985% je udio države i ja mislim da bi se oni trebali naći u toj cijeni. Da ne opterećuju ni lokalne jedinice samouprave, ni roditelje, ni nikoga. Profit je profit. Ja znam da su oni privatni poduzetnici. Ja znam da je ušao strani kapital. Ja znam da strani kapital nije došao zato što voli Hrvatsku, već je došao da zaradi, ali ajmo pričati o nekim realnim brojevima. Gospođo Jakšić, učenici imaju sami stres što idu u školu, jeli? Čekaju ih testovi, ispitivanje i pogotovo u ovom periodu. Brinu hoće li se uopće povesti. Tako je, i pogotovo da i roditelji zovu da li će moje dijete morati platiti, da li će moći ući u autobus. Djeca, naravno, kao djeca, oni su čuli za tu problematiku i samo čekaju, hoće ih istjerati, to će se šta desiti. Znači, to je jedan problem koji je stvarno nepotreban stres stvorio i roditeljima i djeci, pogotovo sada u zimskom periodu kada dolaze i blagdani i raspusti i svašta. Nešto, znači, apsolutno nepotrebno. I zato sam rekla, ja molim, znači, osnivača srednje škola da što u kraćem roku, znači, sa resornim ministarstvom riješi ovaj problem na bilo koji način koji je primjeren, znači, i u interesu i prijevoznika, i županije, i lokalne samouprave, i roditelja.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Gledali ste još jednu klopku Slavonsko-brodske televizije. Laku noć.